Jakovčić samo pokazuje koliko vjeruje u ovu vladu i premijera Milanovića. A otvoreno sam se, kaže Kajin, protivio i kad je Jakovčić 2010. zagovarao takozvani treći put kojeg je trebao predvoditi bivši predsjednik Stjepan Mesić. 2009. za izbore, doslovce kada je IDS pokušavao podržavati Bandića više nego samoga mene, u jednom trenutku mi je Josipović rekao: reci ti svom šefu da podržava tebe, a ne da preko Bandića ruši mene. Komentirao je Kajin podjelu Hrvatske na 7 regija prema prijedlogu Ekonomskog instituta iz Zagreba. Za Istrane je prihvatljiva samo jedna podjela, ona u kojoj je Istra zasebna regija. Kad je riječ o reformi lokalne samouprave, iako svjestan da čitavu Europu prati trend smanjenja broja općina, kao i činjenice da njihovo postojanje nema smisla ukoliko nisu financijski samodostatne, zalagaće se, kaže, za što veći broj općina jer one dižu i komunalni standard. Jedan Buzet nikada ne bi vodio brigu Lanišću kao što to čine Kiki gore sami o sebi, kao što ni jedna Pula nikada ne bi vodila brigu o Barbanu kao što će Barbanci to činiti sami o sebi, ili jedan Poreč nikada ne bi vodio računa o Vižinadi kao što će oni sami. Iznosi Kajin stav o odluci italijanskog ministarstva unutarnjih poslova o ukidanju konzularnih predstavništva. Podsjeća da je Italija preko Talijanske unije u Istru donijela 100 milijuna eura, što je pomoglo i razvoju gospodarstva. O talijanskoj manjini kaže sljedeće: oni imaju pravo na izražavanje i svog političkog mišljenja, to im nitko ne smije oduzeti, to nitko ne smije braniti. Druga je stvar da li trebaju izborno se na postojeće načine izražavati. Da talijanska država prestane financirati istarske zajednice Talijana, bila bi to šteta za istarske gradove i općine, zaključuje Kajin.